Prije točno 30 godina u Puli je osnovan Istarski ogranak Društva hrvatskih književnika, koji okuplja književnike iz Istre te one koji su s poluotokom povezani rođenjem, književno-publicističkim radom i tematikom. Vrijeme je za našu rubriku Na današnji dan. Ogranak se, kako piše Istrapedija, bavi raznolikim oblicima vrednovanja i aktualizacije književne baštine u Istri, afirmacijom suvremenog književno-publicističkog stvaralaštva, književnim komunikacijama u regiji i širom Hrvatske te književnim vezama sa svijetom. Posebna pozornost pridaje se dijalektalnom stvaralaštvu i vrednovanju raznolikih lingvostilističkih osobitosti sjeverno-jadranskog područja. Glavne su djelatnosti nakladništvo, organizacija književnih priredaba, predstavljanje knjiga i pružanje pomoći pri objavljivanju literarnih ostvarenja članova. U nakladi Ogranka od 1996. izlazi časopis Nova Istra, nastavljač tradicija književne periodike, časopisa za književnost, kulturu i društvena pitanja, koji su obilježili tu vrstu publicistike u Istri od 1950. Istarski borac, Ibor, Istarski mozaik i Istra. Ogranak je organizator, odnosno suorganizator i mnogih književnih i kulturnih manifestacija u Istri, poput Šoljanovih dana, susreta na Dragom kamenu, kulturološkog skupa Čitajući znakove vremena ili Pulskih dana eseja, na kojem se i dodjeljuje nagrada društva zvane Črnja. Do sad je Ogranak objavio 50 knjiga i 40 svezaka časopisa Nova Istra. Okuplja 50 članova, od kojih 16 punopravnih članova DHK, a ostali članovi suradnici su Ogranka. Ogranak će svoj 30. rođendan proslaviti sutra u podne u sveučilišnoj knjižnici, gdje je 1990. i osnovan. Uz to obilježit će se 25 godina od izlaženja Nove Istre. Predviđena je izložba svih izdanja Ogranka, njih preko 100, te 30 izdanja u sunakladništvu i svih brojeva Nove Istre, 70 svezaka i 90 brojeva. Čitav program bit će popraćen glazbom. Organizatori apeliraju na publiku koja će doći u sveučilišnu knjižnicu da se pridržavaju epidemioloških mjera opreza.